bilo, ovo je samo mi put. Aha, svišno. Ja, pazi ovo, ja sam mislio da ih ima dvije. Marina Popijač, ravnateljica sam javne ustanove Park prirode Medvednica. Danas smo se okupili sa zajedničkim ciljem kako bismo očistili kustošijanski makadam, kako bismo očistili zelenu magistralu i dijelove sa zagorske strane, kako bi na Medvednica, odnosno naš park prirode, bio što ljepši. Imamo jako puno, nažalost, punktova gdje se pojavljuje otpad i ovim putem se prikupilo dosta ljudi, negdje oko 300-tinjak, sa partnerima Čistoćom, odnosno Zagrebačkim holdingom i Hrvatskim šumama. I došli su nam i planinari, i mali čistači medvjedići, i mnogi dobri ljudi koji stvarno žele da se ovaj prostor očisti i da im bude što ljepši. Ali ja pozivam sve da razvijaju svijesti, da ne nose otpad u šumu, jer bez šume nemamo ni pluća, nemamo ni dovoljno zraka i vrlo smo izloženi klimatskim promjenama. Hvala. Dakle, ovo je Park prirode Medvednica i moramo čuvati naše zagrebačke šume. Ne bacati glomazni otpad po šumama. Šume su proizvode kisik i moramo to čuvati. Moramo biti ekološki svjesni. Čisto! Čisto! Čisto!